dijelom krivicu i vlasti, odnosno vlade, vladajuće većine, budući da su određene mjere doista bile nedosljedne, da je recimo gospodin Hrebač kao prva stalno ističe dobio tu izvanrednu dopusnicu da dođe na sjednicu Sabora i glasa, čini mi se da se tada izglasavala vlada. Je li tu mogla i vlada pametnije? Osjećate li i vi malo krivicu, zašto su ljudi zbunjeni i zašto neki podježe onda i tim krivim interpretacijama? Dakle, sad treba sve stvari stavljati u kontekst. Često se spominju neki skupovi da su se dogodili, a da se nisu trebali dogoditi, ali onda se zaboravlja da je u tim trenucima bilo ili nula zaraženih ili 10 zaraženih, pa se onda to kao paradigme često spominju i naglašavaju da je i vlast griješila. Dakle, svi smo se prvi puta susreli sa ovom bolešću. Do njene pojave nismo mogli ni sanjati da se tako šta može dogoditi. I vlada je i vladajuća većina reagirala po meni u pojedinim situacijama izvrsno, u nekim stvarima smo zaista bili za uzor zemljama drugima, u nekim stvarima smo ponekad možda kasnili, možda smo trebali ići s nekim strožim mjerama u pojedinim trenucima, ali morate isto tako voditi računa da je nama bilo važno očuvati i radna mjesta i ekonomiju. Mi smo imali sjajnu turističku sezonu iznad svih očekivanja. Dakle, tražio se cijelo vrijeme balans između zaštite zdravlja i života i funkcioniranja društva, države, ekonomije. Nakon ljeta porastao nam je broj zaraženih. Nekako jedan dio ljudi je olako shvaćao što se događa, ali tada smo imali već cjepivo. I pozivali smo ljude da se cijepe. Da su se cijepili ljudi u većem postotku, bilo bi puno manje onih koji su umrli ili koji su teško oboljeli. Dakle, jako mi je teško suditi. Ne volim suditi ni ovim ljudima koji se, kao što sam već rekao, neki iz uvjerenja ne žele cijepiti ili imaju neki zazor od cijele te situacije. Ono što bih htio poručiti, ne da tražimo sad tko je kriv, bit će vremena kad sve završi pa ćemo analizirati. Sada je važno da zaštitimo živote i zdravlje naših građana i da više nitko ne umre ko ne mora umrijeti. A za to u ovome trenutku postoji način. Cijepite se, držite se mjera, možda će nam doći i taj omikron, možda će ponovo biti i peti val, to nitko u ovome trenutku ne zna. Dakle, moramo biti pripremljeni jer sada svi znamo o čemu se radi. Svaki čovjek u Hrvatskoj zna da postoji korona, zna da je smrtonosna, ali isto tako zna da postoji način da se ona spriječi, a to je cijepljenje i držanje mjera. Dakle, pozivam sve da to čine. Kako bi samo još